Ena je rođena u Rijeci 1963. godine, a diplomirala je kiparstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu. Svojim umjetničkim radom predstavila se na 40-ak samostalnih izložbi, te isto toliko njenih skulptura postavljeno na javne površine. Član je Hrvatskog društva likovnih umjetnika Rijeke. Grad Opatija izdao je monografiju Tatjane Kostanjević 2005. godine, a za doprinos u kulturi dodijeljena je 2010. godine nagrada grada Požege. Kao samostalni umjetnik živi i stvara u Požegi i Opatiji. Tatjana, kako vas je životni put naveo u Požegu? Pa, najprijatelje, to je mislim da je najvažnije, najprijatelje. A ako što imam slavonske korijene, znači nije čudo što sam ovdje, tako da ovo nije strano. Sudjelovali ste na velikom broju izložbi, a neka od vaših najpoznatijih djela zasigurno su opatijski Barkajol i Nikola Tesla koji se nalaze u Požegi pored Orljave. Navedite nam još neka od svojih djela. Kad me neki novinar sad bude pitao za jedno mjesec, dva, koja ti je najpoznatija skulptura, ja ću reći naravno Kraus, jer sigurno će zaživit s prostorom i sa ljudima. A onda najprije Kraus, pa će onda biti Izadora Duncan, pa violinista, pa ples maskama, pa tralalala dalje. Postoji li neko djelo koje vam je posebno drago ili malo draže od drugih? Uvijek ovo najfrišnije, znate. Dok se Kralj stvarao u ateljeu, ja i on u četiri zida u ateljeu, svašta smo si pričali, malo smo se i koji put posvađali, onda smo si šaputali i tako vam to otprilike ide. Zamisao je nekako bila da zapravo u kojeg god doba dana ili noći prođete ovim trgom, da osim što ćete ugledati neka poznata ili nova lica, stalne ili slučajne polaznike, zamislio je da vas dočeka Krausova skulptura koja već sjedi na našim tribinama i evo tu će biti jedno uzavijeno. Evo, zašto baš Kraus? Zašto baš Kraus? Će vam zapravo ispričati moj kolega i povjesničar Mario. Ja ću vam zapravo otkriti samo jedan mali detalj da zapravo Kraus je na ovim našim tribinama sjeo kako bi poslušao vaše bečarce, tako da slobodno mu kasnije priđete i šapite mu bečarac, može biti i onaj neki škakljiv ili kako mi kažemo masni. Vidi sve na očima snašo, ma vidi sve na očima snašo, da li nešto kod tebe ja našo, da li nešto kod tebe ja našo. Zahvaljujem gospodi Hoffman, zaintrigirali ste nas ovom najavom i vjerujem da publika jedva čeka saznati više detalja o Friedrichu Salomonu Krausu. Pozivam stoga gospodina Marija Katića, povjesničara, arhivista i voditelja muzeja Bečarca da nam se pridruži i kaže nešto više o životu Krausa. Gospodine Katić, recite nam napokon tko je taj Kraus. Pozdrav Ines, pozdrav poštovani posjetitelji. Dakle, Friedrich Salomon Kraus bio je prije svega plodni etnolog, folklorist, filolog i seksolog koji se rodio 1859. godine prema do sada objavljenim podacima u Požegi. Međutim, njegova majka bila je Pleterničanka, a on u svojim djelima vrlo često je znao napisati moje rodno mjesto Pleternica.
on je odrastao kao najmlađe dijete u židovskoj obitelji židovskog trgovca Vilima Krausa i žene mu Eve Ernestine Kraus. On je u Požegi završio pučku školu, zatim nižu i višu gimnaziju, onda upisao je u Beču klasičnu filologiju i povijest i to je doktorirao 1882. godine. On je već kao mladić potaknut pričama svoje majke Pleterničanke i potaknut pričama iz Požege i okolice, odvažio se napisati i objaviti prvu od svojih knjiga, to se naziva Legende i bajke Južnih Slavena. Zatim je na poziv etnološke komisije antropološkog društva u Beču krenuo na jednogodišnje terensko istraživanje po Balkanu, to je bilo 1884. do 85. Zapravo kako bi se narod Austro-Ugarske monarhije upoznao sa onim južnim, to jest rubnim krajevima monarhije. On je svoja saznanja i rezultate istraživanja objavio u dijelu Život i običaj Južnih Slavena. Možemo reći da je započeo i višegodišnji, to jest višejezični godišnjak za erotski folklor i narodne pjesme, zvan Kriptadija, donio je građu narodnih pjesama, poskočica, brojalica i bećaraca, makom erotskog sadržaja sa područja Balkana, od kojih je zapravo velik dio iz okolice Požege i Pleternice. Još nešto, započeo je veliki projekt, znanstveni časopis Antropofiteja, koji je okupljao niz vodećih znanstvenika i stručnjaka iz redova psihoanalize, prije svega istaknutog Zigmunda Freuda. U tom časopisu se nalazi vrlo zanimljiva građa za etnologe, povjesničare i filologe koji bi možda se bavili povješću naroda i običaja Požeštine i Pleternice. Pratite li i dalje aktivnosti jer znamo da je u tijeku izrada postava, odnosno unutarnje opremanje muzeja Bečarca. Evo, pozdrav Nime Stevi, pozdrav svim mojim dragim Pleterničankama i Pleterničanima i svima vama dragim gostima Pleternice. Kao što si rekla, odnosno kao što si pitala, pratim li i dalje? Pratim, ne samo iz razloga što sam prije godinu i nešto malo više dana ovdje bila gradonačelnica grada Pleternice, pratim i iz jednog drugog razloga, Požeško-slavonska županija je partner na ovom projektu i mi zapravo zajednički sa gradom Pakracom i ustanovama i turističkim zajednicama koje su partneri na ovom projektu radimo i dalje na uspostavi muzeja Bečarca ovdje u Pleternici. Projekt je izuzetno bitan, ne samo za grad Pleternicu, on je bitan ako ćemo gledati u kontekstu cijele Požeško-slavonske županije, jer na zapadu županije u gradu Pakracu obnavlja se spahijski podrum. Dakle, isto jedna zgrada koja je zaštićeno kulturno dobro, u kojoj će se uspostaviti i muzej grada Pakraca i jedan kutak vezan za svijet Graševine, kao što će biti ovdje kod nas u našem gradu. Ali isto tako vjerujemo da je ovaj projekt, odnosno cijeli projekt Svijeta Graševine, jedan okidač razvoja turizma na području cijele županije, a to će, vjerujem, biti zaokruženo kada se u Kutjevu izgradi i kuća Graševine. I ono što je najvažnije, muzej Bečarca nije muzej grada Pleternice, on je muzej cijele Slavonije, cijeloga zapravo područja na kojem se baština Bečarca može pronaći. Bečarac je uvršten na svjetsku nematerijalnu baštinu čovječanstva, znači na UNESCO-u listu. Ako mu je UNESCO dao toliki značaj, Pleternica na neki način kao jedan dio kolijevke Bečarca mu vraća na nacionalnoj razini ono zapravo što je UNESCO prepoznao još čini mi se 2011. 2012. godine. Veselim se otvorenju i vjerujem da ćemo svi dalje nastaviti raditi na razvoju grada Pleternice, cijele Požeško-slavonske županije i svima vama koji ste dionici ovog projekta ne bi bilo bez vas. Dakle, niti bi gradonačelnica Marija mogla nastaviti raditi na muzeju Bečarca, niti Jasna, niti Tim Ives, niti Barbara i nova direktorica turističke zajednice, da niste svi vi ljudi ovdje danas. Dakle, kulturno-umjetnička društva, svi vi koji na neki način ste dionici ovoga i svi građanke i građani grada Pleternice, uključujući cijelu Slavoniju, Baranju,
Srijem, dijelovi Vojvodine gdje se pjeva večarac. Ja vjerujem, ponavljam da će otvorenje biti spektakularno onako kako to Pleternice zaslužuje. Kako smo već čuli, Kraussova skulptura zasjela je na ove tribine i ostaće tu dugo. Slobodno ga posjećujte, slikajte se s njim i šapnite mu svoje bečarce.